Mislim da je svima jasno da je to prevelika koincidencija i u krajnjoj liniji, s obzirom da nitko neće moći iz naše pozicije utvrditi je li doista došlo do curenja informacija, dovest će do daljnje erozije povjerenja u sustav i zapravo će onemogućiti građane da svoju pravdu traže u okviru našeg pravosuđa. To sigurno nije dobra poruka. Vidjet ćemo kako će se stvari odvijati u budućnosti, ali ne jedan, nego dva slučaja u kojima su dane ostavke i time sanirana veća šteta koja se mogla dogoditi HDZ-u, sigurno nas navodi sve na zaključak da se dogodilo curenje informacija. I to je ono na čime bi se trebali zabrinuti i predsjednik Vlade Republike Hrvatske, ali i one koje je na čelu DORH-a. Trebali glasati prošli petak? Je bilo planirano glasanje kad je bila sjednica predsjedništva? Nisam bila na sjednici predsjedništva, ali bilo je u rasporedu. Zašto? Novi list izlazi s tom tezom da glasanje nije bilo planirano, pa da je ubačeno glasanje za prošli petak da se može skinuti imunitet Čariću. Znači, da, razumijem, nisam vidjela tu tezu, ali doista jedan povezani slijed događaja i sve ono što se prethodno događalo i sa USKOK-om i sa DORH-om i način na koji su funkcionirale institucije, način na koji smo došli do izbora državnog odvjetnika, način na koji smo mijenjali kazneni zakon da bismo nominalno još strože kaznili obiteljsko nasilje, a zapravo u praksi spriječili takozvano curenje informacija koje ide na štetu vlade, odnosno onih informacija koje dolaze iz istrage, ove dvije nenadane ostavke, neočekivane ostavke, doista navode sve na zaključak. I to nam je svima jasno da se očito nešto događa. I kako je moguće, pa ja postavljam to pitanje, vjerojatno si postavljaju svi građani Republike Hrvatske, da je ovakav neobičan slijed događaja na kraju koristio upravo HDZ-u, koji je bio odgovoran za izbor državnog odvjetnika.